Govorit ću vam danas o junacima preferencijalnih glasova. Danas su svi kritizeri Beroš. Danas ga je lako kritizirati. Slikali su ga kao heroja koji spašava Hrvatsku, spašava svakog građanina Republike Hrvatske. Doveli su do toga da je na izborima čovjek koji se pojavio niotkuda. Pazite, on je pričao da želi biti wannabe ministar dok je Kujundžić još bio ministar, koji je kao pomoćnik ministra stizao čak vještačiti po sudovima, dobio najviše preferencijalnih glasova od svih kandidata, pa čak više i od premijera Plenkovića. Moje pitanje je hoće li nositi 10. izbornu jedinicu? Hoće li biti nositelj? Koliko će danas dobiti glasova Beroš? Svima je jasno da oni koji su vodili cijelu ovu operaciju da bi najradije da se sve zaboravi. Ali mi moramo govoriti o tome. Baš zato jer su ostale trajne posljedice. Baš zato jer su nečije odluke dovele do toga da imamo ovo što imamo u hrvatskom društvu. I mi moramo govoriti o tome. Dakle, posljedice njihovog načina vođenja u priči pandemije su dovele do ekonomskih, socijalnih i zdravstvenih teških problema. Od povećanja mentalnih oboljenja kod djece i mladih, pa do povećanja smrtnosti od malignih bolesti, jer ljudi nisu mogli na vrijeme obavljati preglede, do svakodnevnih iznenadnih smrti, koji nikada do sada nije bilo toliko, iznenadnih teških bolesti, koje opet dovode do smrti, koje nikada nismo imali u ovom obimu toliko. Ako na samom početku možemo razumjeti pretjeranu strogoću, strah je bio, uplašili su se ljudi. Već drugu godinu točno smo znali da je COVID, ako pričamo o djeci, o mladim, o sportašima, o zdravim ljudima, za njih na razini 0,00 nekog postotka opasan. Treću godinu odustalo se od svega. I zato mi u klubu Mosta, ja osobno, želim istjerati sve na čistinu. Zato jer politika mora biti odgovorna. Gdje su danas nestali svi zastrašitelji? Gdje su danas nestali svi oni koji su naslovnica medija vrištali, pozivali na strogo zatvaranje, govorili da lockdown jedini je smislen? Gdje su danas kolege koji su govorili da ne smije se ući u trgovinu po kruh ko nije bio cijepljen? Gdje su danas kolege koji su u ovom parlamentu govorili da oni koji se odbijaju cijepiti ne treba im dati liječničko liječenje, pomoć liječničku? Tu sjede u ovim klupama. Gdje su danas? Maca popapala jezik. A Pfizer izjavi mrtav hladan, njihov CEO, da nikada nisu radili testiranja, nikada nisu radili testiranja, EU parlamentu su to rekli na odboru za zdravstvo, o sprječavanju širenja COVID-a za cijepljene. Šta je? Uveli ste nam COVID potvrde. Gdje je danas? Opet i tu maca popapala jezik. U Lancetu prije 2 dana objavljen znanstveni rad, meta istraživanje. I znanstvenici kažu, ne baba Vanga ili neki antivakseri, znanstvenici kažu da ljudi koji su preboljeli COVID nikad nisu se trebali cijepiti. To je struka rekla. I da su bolje zaštićeni imunosustav preboljelih od onih koji se 2 puta cijepili. Svi šute, popapala maca jezik. Pare, jel tako, milijuni, milijarde se vrte. Koliko je država Hrvatska platila tog cjepiva? Koliko još plaća? Koliko plaća uništavanje? Svi šute, svi šute. Ovlast i moć su odgovornost. A neki misle da što su skakali građanima po glavama, da bi mi sad svi trebali zaboraviti na to i ponašati se kao, ba nema veze, okej je, pa itekako ima veze, itekako ima veze. Zato jer je bitno istinu istirati do kraja. Bitno je istinu istirati do kraja. Znate li zašto? Zato jer mi ne želimo da se ovo nikada više ponovi. Mi ne želimo da globalistički centri moći upravljaju našom državom. Da neka svjetska zdravstvena organizacija, kako je se prohtje da nameće neke direktive Republici Hrvatskoj. Mi smo samostalna, slobodna država i naši građani imaju pravo odlučiti o svom životu. A mi nećemo biti na ničiji daljinski, ako je premijer na daljinski Brisela, to je njegovo legitimno pravo, ali hrvatski narod neće biti na ničiji daljinski, na ničiji daljinski. I na kraju se pitam, prvo pitanje, hoće li Beroš opet biti nositelj liste u 10. izbornoj jedinici? I koliko će danas dobiti preferencijalnih glasova? I drugo pitanje, kad će taj junak Beroš, njihov junak, proglasiti kraj pandemije? Ili ćemo se i dalje praviti ludi?